Poštovana publiko, uvaženi gosti, moje ime je Amira Džibrić i velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime organizatora večerašnje promocije Bošnjačke zajednice kulture Preporod Brčko i u svoje lično ime. Povod našeg okupljanja je jedno kapitalno djelo iz oblasti bosnistike i bez sumnje najveći izdavački poduhvat u poslijeratnoj bosansko-hercegovačkoj kulturi uopće. Riječ je o rječniku bosanskog jezika autora Dževada Jahića. Večeras s razlogom i s povodom želim posebno da pozdravim goste koji su sa nama. Prije svega želim da pozdravim doktora Dževada Jahića, autora rječnika bosanskog jezika, profesora sa Filozofskog fakulteta Sarajevo. Profesore, dobro nam došli u Brčko. Pozdravljam akademika Muhameda Filipovića, glavnoga urednika ovoga rječnika. Pozdravljam i doktora Refika Bulića, profesora sa Filozofskog fakulteta Tuzla. Prije nego što kažem nekoliko rečenica o rječniku, želim da pročitam biografiju našeg cijenjenog profesora Dževada Jahića. Dževad Jahić rođen je 15. augusta 1948. godine u Mostaru. Doktor je filoloških nauka i redovni profesor Filozofskog fakulteta u Sarajevu. Osnovnu i srednju školu završio je u Rogatici. Studirao je na Višoj pedagoškoj školi u Sarajevu i na Filološkom fakultetu u Beogradu na studijskoj grupi Srpsko-hrvatski jezik i jugoslavenske književnosti, gdje je diplomirao 1973. godine. Dvije godine kasnije bio je nastavnik maternjega jezika u osnovnoj školi u Rogatici, a od 1973. do 1975. godine bio je saradnik Instituta za jezik i književnost u Sarajevu. Godine 1975. izabran je za asistenta na odsjeku za južnoslavenske jezike Filozofskog fakulteta u Sarajevu. Na istome fakultetu u Sarajevu 1977. godine odbranio je magistarski rad pod nazivom Lovačka terminologija i lovački žargon u govoru rogatičkoga kraja, a 1981. godine na Filološkom fakultetu u Beogradu odbranio je doktorsku disertaciju Ijekavsko-štakavski govori istočne i jugoistočne Bosne. Godine 1983. kad je izabran za docenta, boravio je na šestomjesečnoj postdoktorskoj specijalizaciji iz teorije lingvističke geografije na Institutu slavistike i balkanistike u Moskvi. Godine 1989. izabran je za vanrednog profesora, a od 1989. do 1993. bio je lektor i predavač srpsko-hrvatskog i bosanskog jezika na katedri slavenskih jezika Filološkog fakulteta Moskovskog državnog univerziteta. Od 1993. pa do 1998. godine bio je rukovodilac Bosanske dopunske škole u Moskvi i Bosanskog kulturnog centra. Godine 2002. izabran je za redovnog profesora na odsjeku za bosanski, hrvatski i srpski jezik Filozofskog fakulteta u Sarajevu, gdje je osnovao katedru za historiju bosanskog jezika kojom i danas rukovodi. Kao gostujući profesor držao je predavanja na univerzitetima u Rusiji, Poljskoj i Turskoj, duže vremena bio gostujući profesor na univerzitetima u Tuzli, Bihaću, Mostaru i Novom Pazaru. Osnivač je šef katedre bosanskog jezika i bošnjačke književnosti na Trakijskom univerzitetu u Turskoj. Već duže vremena obavlja dužnost šefa odsjeka za bosanski, hrvatski i srpski jezik na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. Evo, ovo je samo jedan mali dio iz obimne biografije profesora Dževada Jahića. Rječnik bosanskog jezika autora Dževada Jahića je treći rječnik koji se promoviše u distriktu Brčko.
Prvi riječnik koji je imao promociju u našem gradu bio je riječnik Instituta za jezik Sarajevo. Drugi riječnik je bio riječnik bosanskog jezika Senahida Halilovića i ovo je treći riječnik, ali to nikako ne znači da ovo treće mjesto umanjuje vrijednost i kvalitet ovoga riječnika. Čak šta više, filologa, nego i kod nastavnika i profesora bosanskog jezika i književnosti, kod ljudi druge struke i uopće kod kulturne javnosti svih stanovnika Bosne i Hercegovine, a posebno onih koji govore bosanskim jezikom. Prvih pet tomova enciklopedijskog riječnika bosanskog jezika, koliko ih ima od ukupno 10 koliko ih ima i koliko je do sada objavljeno, važan je projekt za standardizaciju bosanskog jezika. Profesor Dževad Jahić u svome riječniku na preko 4000 stranica predstavlja leksičko bogatstvo našeg jezika sa 80.000 natuknica i 350.000 razrađenih i opisanih jezičkih jedinica. Izdavač ovoga riječnika je Bošnjačka asocijacija 33 Sarajevo. Riječnik obiluje ogromnom građom koja zahvata sve nivoe i sve funkcionalne stilove standardnog bosanskog jezika. Građa je naravno ekscerpirana iz mnogih dijela. Prije svega to je bošnjačka narodna književnost, prije svega epska narodna pjesma, sevdalinka i balada, ali je mnoštvo građe uzeto iz dijela bošnjačkih pisma. Na ilustracija izvornosti bosanske jezičke tradicije. O značaju i izradi samoga riječnika reći će vam nešto više naši današnji večerašnji gosti, ali želim još samo da skrenem pažnju na značaj ovoga riječnika. Naravno, značaj ovoga riječnika je ogroman i njegov značaj možemo posmatrati sa više strana. Prije svega, riječnik svakoga jezika je bitan za standardizaciju jednoga jezika. Drugo, ovaj riječnik autora Dževada Jahića eksplicitno potvrđuje dugo prešućivanu ravnopravnost bosanskog jezika u zajednici slavenskih jezika i sigurno je jedan filološki argument protiv ovovremenih ideologija i predrasuda kada mnogi dovode u pitanje ne samo nominaciju bosanskog jezika nego i postojanje bosanskog jezika uopće. Ovaj riječnik je još jedna potvrda da bosanski jezik u stvari nije nastao u okrilju ni srpskoga ni hrvatskoga jezika, niti je njihova izvedenica, nego je nastojao uporedo sa ovim jezicima. I svakako moramo potvrditi da je ovaj riječnik biser ne samo naše leksikografije, nego svjetske leksikografije i da je bosanska jezička zajednica sa ovim riječnikom ravnopravno ušla u indoevropsku skupinu jezika, prije svega slavenskih. Ja dajem riječ akademiku Muhamedu Filipoviću, autoru ovoga riječnika, da nam kaže nešto o samom riječniku. Izvolite. Hvala vama, gospođo, što me unapredite u autora riječnika. Ja oproste, urednika. Ne, oproste. Ja sam samo napisao jedan predgovor, jel, i bio sam sretan da mogu biti urednik ovakve jedne značajne znanstvene publikacije. Ali prije toga, prije nego što kažem nešto, želim da izrazim svoje zadovoljstvo da sam u Brčkom. Ovo je treći put da, čini mi se, u istoj sali govorim i sva tri put sam bio izuzetno raspoložen i zadovoljan i publikom i onim što se dešavalo. Prvi put je to bilo još prije rata 90. godine. Ja sam ovdje držao osnivačku skupštinu stranke kad sam imao iluziju da stranke nešto mogu napraviti korisno u ovoj zemlji. Osnovao sam ovdje bošnjačku stranku. Sala je bila puna, što je za mene, pogotovo tada kad sam imao mnogo manje godina, bilo izuzetno atraktivno i značajno. Bilo je mnogo tamo, vrlo lijepo obučenih
i inače lijepih, kao što se i večeras može to vidjeti, i što je u cijelom situaciji, ambijentu i događaju dalo izuzetnu draž. Ono što smo mi tada pokušali je bilo nešto što sasvim dio uobičajenih ljudskih iluzija. To je da čovjek može nešto napraviti u svijetu koji nije za čovjeka, koji je protiv čovjeka. U svijetu u kojem je čovjek zadnja stvar. Sve je drugo važno, para, posao, biznis, interesi, koristi, znate, sila, nasilje, sve to ima prednost pred čovjekom i njegovim običnim, da tako kažem, ljudskim svojstvima, bićem, njegovog bića i interesa. Drugi put sam bio ovdje nedavno kad je bila promocija jednog vrlo značajnog dijela za naš bošnjački narod, a to je knjiga Šerbera Stodera o velikom zločinu izvršenom u selu Šahovići u općini Bijelo Polje, kada su 1924. godine crnogorski patrioti izvršili klanje velikog broja nevinih ljudi, žena, djece, staraca, kad su počinjeni stravični zločini, među kojima, na primjer, i deranje kože sa živa čovjeka i tako dalje. Sve je to opisano čak i u jednoj knjizi Milovana Đilasa, koji opisuje i ulogu svoga oca u tom užasnom zločinu. Taj zločin je dugo skrivan od naše javnosti, kao u ostalom što se i dan danas želi skriti, jer vi svi ste svjedoci izjava značajnih ljudi koji govore o tome da nije postojao nikakav zločin, da nije postojao genocid u Bosni, da nije bilo agresije na Bosnu i tako dalje i tako dalje, i da u Brčkom je vladala idila, a da niko nije ovdje stradao i tako. Dakle, normalno je da se zločini kriju, ali je još normalnije da se oni i razotkrivaju i da se o njima govori. Zbog toga je za mene učešće na toj promociji bio jedan događaj koji mi je pričinio čast i s druge strane bio sam vrlo zadovoljan sa reakcijom Brčaka na to što se tada zbivalo. Želim sada da kažem da ovo što se večeras događa predstavlja nešto što im prelazi značaj takvi. Ovo o čemu sam govorio, s jedne strane je politička nekakva okolnost, s druge strane jedan dio naše tragične historije. Jer vi morate znati da ne postoji narod, nijedan u svijetu, koji je više disperziran od našeg bošnjačkog naroda. Mi danas živimo u Australiji, u Sjevernoj Americi, u Europi, konkretno na cijelom Balkanu, kao enklave sa maticom u Bosni i Hercegovini. Mi smo narod koji daleko veći dio živi izvan svoje matične zemlje, a mi nismo se raseljavali svojom voljom nego pod prisilom. Bili smo primorani da se raseljavamo. To je sasvim dio 100 i više godina politike destrukcije jednog svijeta koji se zove Bosna, bosanski svijet, bosanski adet, bosanska kultura, bosanski duh, bosanski običaj, bosanski jezik. Ali kad nešto ljudi stvore i kad to izražava hiljadugodišnja iskustva i stvaralački i značajni život generacija ljudi, ljudi koji su za razliku od cijele Europe jedini uspjeli da stvore i održe jedno društvo u kojem je vladala vjerska, etnička, jezička i politička tolerancija. Dok su u Europi masovno ubijani nevjernici, heterodoksni, griješnici, oni koji neomaniheji, bogumili,
šizmatici, židovi, muslimani, arapi, Turci, vršeni su genocidi. Tako da dio evropske istorije od 14. pa do zaključno 19. stoljeća predstavlja poprište užasa. Evropa je izmislila i fašizam, i komunizam, i antiislamizam, i sva zla ovoga svijeta. Ona nisu došla s istoka, nego sa zapada. Ovdje je postojalo u Evropi jedno ostrvo tolerancije, to je bila Bosna. To je bio svijet koji je nastao prije 1000 godina kao država Bosna, klasična naša država bosanska, sa Bošnjanima, koji su bili tri vjere, ortodoksi, katolici i bogumili, odnosno pristalice crkve bosanske, koji su međusobno živjeli u saradnji i miru, zajedno branili svoju zemlju i nikad se međusobno nisu ni svađali ni potukli, živjeli su u harmoniji dok nisu interesi strani, interesi Rima prije svega izazvali unutrašnji sukob, odnosno pokušaj naša dva zadnja kralja Stjepana Tomaša i Stjepana, njegovog sina Stjepana Tomaševića da likvidiraju pripadnike crkve bosanske, što je dovelo do praktično dovelo do pada bosanske države. Ali sreća naša je bila u tome, sreća ove zemlje, sreća svijeta je bila u tome što su ovdje došli Osmanlije koje su također stajali na stanovištu da vjerski unilateralizam nije prirodan i ne može da vlada u jednoj državi koja poštuje načela islama. A jedno od načela islama je to da sve vjere knjige, to je kršćanstvo, jevrejstvo, bilo kojeg oblika i zoroastrizam, imaju legalno pravo da postoje i slobodno djeluju u jednoj muslimanskoj državi, kako je bilo Osmansko carstvo. Za nas, zbog toga, promjena do koje je došlo pojavom Osmanlija u Bosni i Hercegovini nije značila promjenu fundamentalnog odnosa slobode i tolerancije koja je vladala, a da je ona odista vladala govori činjenica da ni u jednoj drugoj okolnoj zemlji nije ostala takva multilateralna zajednica, nije se održalo u krajevima koje su pale pod vlast Austrije ili Mađarske ili Venecije, ni šizmatici, ni muslimani pogotovo nisu mogli da se održe kao što se to ni u drugim zemljama nije su mogli održati, nego su se održali u Bosni i Hercegovini. I mi smo još uvijek živi svjedoci situacije i stanja u ovoj zemlji u kojoj smo svi živjeli ravnopravno. Onoliko koliko je naravno, koliko su historijske okolnosti omogućavale uopće da ljudi žive ravnopravno. Jer nije neravnopravnost pogađala samo jedne, nego u mnogim aspektima pogađala sve ljude koji su živjeli u Bosni i Hercegovini. Šta ja hoću ovim da kažem? Zašto pravim moj ekskurs? Da vam kažem na to da se prema nama vodila posljednjih 100 i nešto godina, od kako je Europa odlučila da preda Bosnu i Hercegovinu u vlast Austrije. Austriju naslijedila kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, gdje nema Bošnjaka, gdje se ne spominju i ne priznaju uopće kao narod, kao ostalom ni Makedonci, ni Crnogorci i tako dalje. Dakle, vodila se jedna politika eliminacije, gušenja, da tako kažem, supresije, vodila se politika negacije našeg postojanja. Mi nismo postojali, mi nismo bili narod, mi nismo bili subjekt historijski, mi nismo bili kulturni subjekt. Najveći pisci kao, na primjer, Andrić, kažu, kao što Andrić kaže u svojoj doktorskoj disertaciji, za vrijeme osmanske vladavine u Bosni i Hercegovini ništa se značajno u kulturnom i duhovnom smislu nije dogodilo. Znači, mi nismo bili kulturni subjekt. Mnogi pisci pišu da je u Bosni za vrijeme Turaka vladala nepismenost, nekultura i mrak.
I to ne pišu prije 100 ili 200 godina, nego to piše prije 20 godina. Jedan katolički pisac, bosanski profesor na jednoj teološkoj školi, piše kako je u Bosni vladao puni mrak i kako su svjetla pismenosti i kulturu i prosvete gorila jedino u nekim ponekim samostanima. I to piše čovjek koji zna dobro da je u to vrijeme od 16. pa do kraja 19. vijeka ovdje u Bosni cvjetala literarna produkcija, cvjetala naučna produkcija, cvjetala filozofska produkcija, nastajala mnoga djela teološka, filozofska, pravna, pa i lingvistička i jezička, što gospodin Jajić savršeno dobro zna. Dakle, mi smo negirani, negiran je naše postojanje, negiran je naš jezik. Skrili su da postoji bosanski jezik. Kad su se dogovarali, kad je nastao srpsko-hrvatski sporazum, oni su sakrili da postoji bosanski jezik. Srpsko-hrvatski jezik je bio šta? Uvod za tezu da na ovim prostorima žive samo dva naroda, Srbi i Hrvati, a ostatak čine ostaci osmanske, odnosno turske vladavine, to je muslimani koji nisu narod, nego su vjerska skupina. Znate, to je ona situacija kad smo mi morali da budemo neopredijeljeni nacionalno. Znači, ne spadamo uopće u historiju nacionalnih entiteta. Mi nismo ušli u historiju kao subjekt sposoban da stvara bilo šta. Pa možete onda zamisliti da nije bilo moguće imati svoj jezik. Mi moramo sve iznova raditi. Međutim, tragedija našeg položaja je u tome što mi imamo državu koja ne radi. Koja ne radi ništa da afirmira veliku kulturu, veliku znanstvenu historiju našu i da afirmira naše biće u onome u čemu ono može da doživi potpunu afirmaciju i da se svrsta u sve evropske narode ili u svjetske narode sa značajnom kulturnom tradicijom i sa identitetom koji je vrlo precizno određen i jezički i duhovno i kulturno-historijski i na sve druge moguće načine. E vidite zbog čega je značajno ovo djelo. Kad sam saznao, kad mi je Dževad rekao da on priprima to, ja sam odmah rekao: Dževad, iza svega stojim, ja ću ti biti urednik, odnosno bit ću, napisat ću i predgovor. Zašto? Jer vi vrlo dobro znate da je jedan narod ono što je njegov jezik. Jezik izražava, kao što je Humboldt još rekao, duh jednog naroda. Duh je ona živa duhovna supstanca koja je osnova svake ljudske aktivnosti. E to vidite sadržano u jeziku. Jezik je, kako je rečeno, arheologija svijesti, društvene svijesti jednog naroda. Sve što je jedan narod mislio, o čemu je razmišljao, što je saznao, što je osmislio, izraženo je u jeziku. Druge realnosti nema. Jezička realnost je najtvrđa, najsnažnija, najdublja i najjača, najtrajnija. Mi u jeziku danas nalazimo ostatke od prije 3-4 hiljade godina u jezičkim reliktima koji su sadržani u našem današnjem jeziku. Znači šta? Da se identitet jednog naroda i dubina njegovog historijskog postojanja kroz jezik najprije i najbolje i najpotpunije legitimira. Mi danas znamo da smo stari narod i da smo stari možda i 2-3 hiljade godina na ovom prostoru upravo zbog toga što možemo legitimirati naše postojanje kroz jezičko naslijeđe, kroz jezički kontinuitet, kroz prenošenje jezičkih elemenata od Ilira i drugih naroda koji su ovdje živjeli i što znači da mi posjedimo jedan duhovni kontinuitet i samosvojnost. Zbog toga je ovaj projekat gospodina Jašća izuzetno važan. A s druge strane, on je naša legitimacija.
Pa ne možete vi s jednom vladom postati činjenica u svijetu. Jer se vlade brišu, jer se vlade ne priznaju ili priznaju, jer imaju značaj ili nemaju. Ali sa jednim rječnikom, enciklopedijskim rječnikom, pogotovo koji obuhvata sva znanja sadržana u jednom jeziku, možete postati, postajete faktor, postajete činjenica, legitimirate svoje postojanje, postajete nezaobilazni element, jer je kultura ono čime se jedan svijet potvrđuje i važi. Ko nema kulture, ne važi. Da. Neću vam sada obrazlagati zašto i kako i dokazivati šta se zbiva sa narodima koji nisu uspjeli da se kulturno habilitiraju. Zbog toga ovaj njegov projekat, ja ne samo da smatram svakako u ovom momentu najvažnijim i najznačajnijim projektom koji se zbiva kod nas, koji se realizuje kod nas. I to zahvaljujući jednom čovjeku i onima koji sarađuju s njim. Ali, koliko god važno da imamo ljude izrasle do te mjere da mogu da nose i realiziraju ovakve projekte, toliko je važno da shvatimo da imamo i državu koja nije sposobna za to. Ili koja to neće. Znate. Da vidite da postoje države koje su gluhe na najdublje, najvažnije, najbitnije potrebe svoga naroda. Možda ćemo kruh jesti, možda nećemo. Možda ćemo na preskok jesti. Ali ne možemo ne misliti i ne govoriti. Jezik i duhovni život je važniji od kruha. Čovjek prvo mora misliti da bi mogao raditi, a ako radi, tek onda može stvarati i jesti. Pa i proizvoditi. Znate, nas su godinama ili vas učili, mene nisu uspjeli naučiti tome, da smatramo da je rad stvorio čovjeka. Ja sam jednog studenta toga pitao. A Boga ti reci ti meni, Ejube, zna ga ovdje jedan čovjek prisutan, Ejube, reci ti meni, znaš ti šta je džennet? Znam. A šta je raj? Znam. A šta se tamo radi? Pa kaže, ništa. Pa je li sretno stanje čovjeka ono gdje on radi ili dženera? Je li džennet ideal ili je ideal radni logor? Ali nema ni dženneta gdje se ne misli. Znate, bio je u nas u Banja Luci, ja sam inače Banja Lučan rodom, bio je neki Afis Gušić, vrlo fin i ugledan i zanimljiv čovjek i tako, i on je ženama držao vazove, pa onda pričao o džennetu, kako je to plavo fino mjesto, kako su to bašće, kako nema šta nema, kako ništa, samo ležiš, kako teku potoci, pa šerbeta, pa ono, pa hurije pjevaju, pa plešu okolo, i onda ga jedna hađera pitala, a Hamze, tako ti Boga, reci nam, ima li tamo hurac? Samo govoriš o hurijama, znači, i u džennetu se mora misliti. Dakle, hoću da kažem ovo, jako mi je drago što sam doživio da se ovakav, jedan projekt realizira i ja mogu da ga preporučim u ovom smislu da bi svaka kuća koja drži do svoga kulturnog i pogotovo do našeg nacionalnog bošnjačkog identiteta trebala da ima ovaj rječnik i da kad god mu nedostaje neka riječ ili pojam da u njemu može da nađe. Jer imati 300.000 značenja sabranih na jednom mjestu, znači imati cjelokupnu duhovnu potenciju svoga naroda pred sobom. Hvala vam lijepo na... E,
Doktor Refik Bulić, profesor sa Filozofskog fakulteta iz Tuzle, je također autor od jednog rječnika. To je rječnik pravopisnih, obličkih i akcenatskih nedoumica u bosanskom jeziku. Zamolila bih profesora Bulića da nam kaže nešto o, uopće u razvoju rječnika, odnosno leksikografije. I o Jahićevu rječniku. I o Jahićevu rječniku, naravno. Poštovani prisutni, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na jednom ovako značajnom skupu, i to ne samo značajnom za Bošnjačku zajednicu kulture i preporod, ne samo značajnom za autora rječnika bosanskog jezika, već ja mislim značajnog i za sam bosanski jezik. Posebno pozdravljam svoje kolegice i kolege i izražavam zadovoljstvo radom Bošnjačke zajednice kulture i preporod. Ja sam već davno bio u Brčkom, ovo je moj prvi dolazak u Brčko poslije rata i obradovan sam time, ali u medijima vidim da je Bošnjačka zajednica kulture i preporod iz Brčkog jedna od vrlo aktivnih zajednica ove vrste u našoj zemlji. Ja se uvijek obradujem kad vidim neku novu knjigu koja u svome naslovu ima sintagmu bosanski jezik. Posebno se obradujem ako je to rječnik bosanskog jezika, jer su rječnici knjige koje se teško pišu. Dakle, to su knjige koje iziskuju veliki trud njihovih autora, ali ne samo veliki trud, već i veliko znanje, ne samo u jednoj lingvističkoj disciplini, već znanje u svim lingvističkim disciplinama. Ima kod nas, međutim, uvriježenoga mišljenja kod ljudi koji nisu baš dobro upućeni u ovu problematiku, da je pisanje rječnika nekakav mehanički posao, dakle da je to nekakav fizički posao. Ne, to nikako nije tačno. Pisati rječnik znači raditi jedan veliki posao. Ja ću vam kazati šta je jedan češki lingvist, zove se Ladislav Zgusta, kazao o izradi rječnika. On je upotrijebio jedan termin, kaže prokletstvo leksikografije. Dakle, leksikografija je disciplina koja se bavi izradom rječnika i teorijskim opisom izrade rječnika. Možete zamisliti termin prokletstvo leksikografije. Vi znate da riječ prokletstvo u našem jeziku označava nešto što nimalo nije lijepo. Ali tom svojom riječi, odnosno tom sintagmom, Zgusta je kazao nešto što se vezuje za izradu rječnika i samo sa dvije riječi opisao ogromne poteškoće kroz koje autori rječnika prolaze prilikom izrade svojih djela. Ali ima nešto drugo što je također kazao ovaj češki lingvist, a ono se odnosi na onaj završni dio posla, odnosno na onu ljepotu koju autor i čitaoci takvih knjiga, odnosno korisnici takvih knjiga, jer čitalaca rječnika nema baš puno, kao što nema puno čitalaca telefonskih imenika, jel? Ali rječnici su dakle knjige koje se vrlo često koriste i koje svima vrlo često zatrebaju. Taj drugi termin koji on upotrijebio jeste utjeha leksikografije. Dakle, to je ovaj trenutak radi kojeg smo se ovdje okupili, jer kad rječnik bude završen i objavljen, on je svojevrstan spomenik autoru ili autorima, ako ih je više, pa bez obzira na to koliko rječnika ima u jednom jeziku. Može i biti 10, može i biti 20, ali svaki od tih rječnika predstavlja svojevrstan spomenik svome autoru, jer rječnici će ostati, oni će nadživjeti i nas i neke generacije koje će doći poslije nas, a svaki od tih rječnika nekome će zatrebati. Vidite da je leksikografija vrlo teška disciplina, dakle disciplina koja iziskuje puno vremena. Ima u našoj nauci poznatih situacija kada su neki poznati, nadareni lingvisti otišli u ovu fazu izrade rječnika, dakle napustili su pisanje naučnih radova, odvuklo ih i ovo pisanje rječnika, uglavnom su to bili timski, bio timski rad koji je također iziskivao veliki trud i veliko zalaganje. Mnogo je takvih koji u nauci, u onom teorijskom smislu nisu postigli mnogo, ali su svojim sudjelovanjem u nekome timu koji je doprinio izradi nekoga rječnika, na primjer rječnika Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti ili rječnika dviju matica
koji je vjerovatno nekima od vas vrlo poznat, koji je napisan u 6 tomova i kojim smo se mi vrlo često služili do pojave ovih novih rječnika bosanskog jezika. Pa iako je leksikografija vrlo teška lingvistička disciplina, ja moram kazati da je bosanska, odnosno bosansko-hercegovačka leksikografija prilično razvijena. Njeni počeci sežu iz daleke 1631. godine, kada je naš zemljak Muhammed Hevaj u Skufi, dakle Tuzlak, napisao svoju Potur-Šahidiju. To je nekakav početak leksikografskog rada koji mi uzimamo kao početak leksikografskog rada na području Bosne i Hercegovine. Možda je nekim od vas poznato da je taj jedan od tih prijepisa toga u Skufijina rječnika doživio već 2 reprint izdanja u Tuzli, jedna vrlo lijepa pojava, dakle jedan lijep gest onih koji su omogućili da se pojavi ta knjiga koja je prepisana neke daleke 1631. ili 1635. nije bitno koje godine, ali se pojavila u tome obliku u kome je prepisana prije skoro 400 godina. Dakle, bosansko-hercegovačka leksikografija spada u red onih razvijenijih, pa i u poređenju sa našim susjednim državama koje su mnogo uređenije i koje mnogo više pažnje posvećuju kulturi i nauci, naravno, bosansko-hercegovačka leksikografija zauzima vidno mjesto i mogla bi se porediti i sa jednom, i sa drugom, i sa trećom, ako uzmemo sad ove naše susjedne države koje nas okružuju. Osim ovoga rječnika iz 1631. godine, dakle negdje tamo poslije rata 68. ako se ja dobro sjećam, izašao je Škajićev rječnik turcizama koji je u to vrijeme predstavljao jednu prekretnicu u posmatranju leksike orijentalnog porijekla na našim prostorima. Nakon toga, negdje pred rat, negdje u nekom znanju piše 92. u nekom 93. godina, pojavljuje se rječnik Alije Isakovića, dakle rječnik karakteristične leksike u bosanskom jeziku. Nakon toga dolazi još jedan Jahićev rječnik, to je školski rječnik, ako sam ja dobro zapamtio, profesor 1999. godine, a onda nekoliko godina kasnije dolazi i prvi veći rječnik bosanskog jezika koji su uradili članovi Instituta za jezik u Sarajevu. Ako se ja dobro sjećam, taj rječnik je izašao 2007. godine. Ja sam imao čast da ga promoviram u Tuzli 2008. godine, čini mi se 1. marta, ako sam to dobro zapamtio. Osim ovoga rječnika, koji je dakle prvi veći rječnik bosanskog jezika, pojavljuje se i drugi rječnik profesora Senahida Halilovića, Ismaila Palića i Amele Šehović, čini mi se 2010. godine, i evo kao treći pojavljuje se, zapravo on je počeo nastajati već davno, prije 10 godina, pojavljuje se i ovaj rječnik profesora Dževada Jahića, kojim povodom smo se i okupili da nešto kažemo i o tome rječniku. Evo, ja sam nabrajajući ove manje specijalizirane rječnike zaboravio da kažem i za svoj rječnik pravopisnih, obličkih i akcenatskih nedoumica u standardnom bosanskom jeziku koji je moja kolegica spomenula prije toga. Osim ovih specijaliziranih manjih rječnika, evo, bosanski jezik je bogatiji i za 3 veća rječnika koja sam ja nabrojao. Rječnik profesora Dževada Jahića je lingvistički jednojezički rječnik za koji možemo kazati da je selektivni, objasnidbeni ili deskriptivni rječnik. Svi ovi rječnici koji se prave zapravo moraju biti selektivni. Niko danas na svijetu ne može napraviti rječnik koji bi obuhvatio svu leksiku jednog jezika. To je iz poznatih razloga. Vi znate da postoje mnoge riječi koje niko ne zna osim vas. To su, na primjer, razni familiarizmi koje vi upotrebljavate u nekom užem svome krugu, to su razni deminutivi koji se upotrebljavaju i sasvim je iz toga jasno da nijedan rječnik ne može obuhvatiti svu leksiku. Ali rječnik profesora Dževada Jahića, za koji smo kazali da ima preko 80.000 natuknica, dakle, jedan je od većih rječnika,
srednji rječnici imaju otprilike između 40 i 60 hiljada natuknica. Ovaj rječnik, dakle, ima oko 80 hiljada natuknica i spada u veće rječnike bosanskog jezika. Ima još jedan razlog zašto jedan rječnik ne može obuhvatiti svu leksiku jednog jezika. Neke riječi su kao gosti u jeziku, one dođu i nestanu. 1880. godine izišao je prvi tom rječnika Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, rječnika hrvatskoga i srpskoga jezika. On je izlazio 100 godina. Dakle, 100 godina, 23. tom je izišao 1976. godine. Dakle, gotovo čitavi 100 godina. Evo, sad vam može biti jasno ono što sam ja govorio na početku o teškoćama izrade rječnika, pa bez obzira na to da li ga pravi pojedinac, dakle, da li je jedan čovjek njegov autor ili je autor zapravo grupa stručnjaka koji se bavi tom problematikom. U to vrijeme kad je izašao ovaj prvi rječnik Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, zapravo njegov prvi tom, postojala je riječ pismena. Ta je riječ označavala slova i ona je upotrijebljena u gramatici bosanskog jezika iz 1890. godine. Ja vjerujem da 99% ljudi ne zna da su se slova nekad zvala pismena. Dakle, vidite, jedan rječnik počeo izlaziti prije 100 godina, u njemu je bila jedna riječ za koju nakon 100 godina vrlo malo ljudi ponovo zna njezino značenje. Dakle, i to je jedan od razloga zašto rječnik ne može obuhvatiti sve riječi jednog jezika. Da je izrada rječnika težak posao, evo ja ću vam pokazati na osnovu još jednog primjera. Rječnik Srpske akademije nauka i umjetnosti, čiji je prvi tom izašao 1953. godine, a prema mojim podacima izlazio je do 1993. godine i imao 14 tomova. Zauzimao je prostor od 1250 kutija. Dakle, rječnici se obično, ja vjerujem, i danas, iako postoje kompjuteri, moraju praviti na jedan starinski način. Dakle, prave se kartice na koje se unose podaci. Jedan karton, jedna riječ sa svim onim karakteristikama koje treba da budu unesene u rječnik koji će biti štampan. Dakle, zamislite 1250 kutija takvih kartona, uzmimo da su formata A4, da se nalaze u jednoj prostoriji i da čine jedan rječnik. Ima nešto drugo što je danas olakšavajuća okolnost, to su kompjuteri. Dakle, oni u mnogome olakšavaju izradu rječnika, ali vjerujte da se u mnogim stvarima i dalje mora postupati na stari način. Ovaj rad koji je napravio profesor Jahić jeste vrlo, vrlo veliki trud, vrlo veliki rad i vrlo veliko djelo. Ako vam ja sad kažem da taj rječnik ima 80.000 natuknica, da natuknica ima dva svoja dijela, jedan se zove lema, to je onaj prvi dio, to je takozvana objasnidbena riječ, i drugi dio koji ima opis, a unutar ove takozvane leme postoje još i gramatički podaci o riječi. Dakle, natuknica se sastoji iz kanonskog oblika jedne riječi, imenice se daju u nominativu jednine, glagoli se daju u infinitivu i tako dalje, ali uz svaku od tih riječi mora postojati i onaj gramatički dio. Dakle, taj gramatički dio, ako je u pitanju imenica, predstavlja neke padeže koji su karakteristični za određenu riječ, predstavlja opis nekakve nedoumice ukoliko ona postoji, na primjer ako je problematičan vokativ takve imenice, ili ako je u pitanju glagol, predstavlja određene oblike toga glagola koji se mogu javiti u upotrebi i biti zanimljivi. Dakle, to je jedan put koji autor na početku svoga rada usvoji i onda ga mora slijediti do kraja. Kad sam rekao da je
teško praviti i ove kartone, da je teško ekscerpirati građu, uzimati građu iz knjiga. Onda da vam kažem da je prema onome koliko sam ja uspio vidjeti, profesor Jahić upotrijebio više od 400 različitih izvora. Dakle, riječi koje se nalaze u ovome rječniku uzete su iz preko 400 različitih izvora, dakle različitih knjiga. Najviše su književna djela i to književna djela bošnjačkih pisaca. E, da bi vam sad bio jasan značaj ovoga Jahićeva djela, ja ću vam kazati da je, na primjer, u onom rječniku dviju matica, koji je izišao 1976. godine, dakle njegovo izdavanje završeno 1976. godine, u 6 tomova, bilo svega 2% bosanske leksike, pazite, ne bošnjačke, bilo svega 2% bosanske leksike, a u ovome Jahićevu rječniku, dakle, imamo 100% bošnjačku leksiku, odnosno bosansku, svejedno, sad to možemo u neku ruku i izjednačiti. Uglavnom, leksika je naša, domaća, ona koja spada u bosanski jezik. E, sad vam može biti jasno koliki je značaj ovoga rječnika. I kad sam malo prije spomenuo ono 2% bosanske leksike u rječnicima dviju matica, dakle matice srpske i matice hrvatske, da spomenem još nešto što je značajno za ove dvije matice, možda ne toliko za ovaj rječnik, ali za njegovu bošnjačku, odnosno bosansku leksiku svakako značajno. 1954. godine u Novom Sadu je održano jedan književni dogovor, mi ga zovemo Novosadski književni dogovor. Tamo su se sastala 24 čovjeka, 24 stručnjaka, koja su dobila zadatak da naprave normu srpsko-hrvatskog ili hrvatsko-srpskog jezika. I od tih 24, samo su dvojica bila iz Bosne i Hercegovine. Pazite, od 24, samo su dvojica bila iz Bosne i Hercegovine, jedan od njih je profesor Jovan Vuković, koji je opet Crnogorac po svome porijeklu, a drugi je književnik Marko Marković. Dakle, među njima nije bilo muslimana. Šta se desilo dalje? Ta komisija koja je formirana na tom savjetovanju, shodno zaključcima koji su dati na njemu, imala je zadatak da napravi pravopis srpsko-hrvatskog književnog jezika. Da bi se taj pravopis napravio i da bi ušao u upotrebu, trebalo je da bude prihvaćen. Dakle, trebalo je da bude prihvaćen od ljudi koji će se koristiti njime. Onda je sastavljena jedna grupa ljudi od 64 čovjeka. Dakle, 64 sa područja Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, tamo gdje imamo ove naše jezike kojim govorimo. Među tih 64 koji su prihvatili novosadsku normu, bio je samo jedan musliman, Skender Kulenović. Evo, možete na osnovu ovoga vidjeti, ja sam sad namjerno malo skrenuo u ovome pravcu, jer je profesor Filipović govorio o tome, o nečemu što je slično. Možete na osnovu toga vidjeti kakav je status imao i bosanski jezik u to vrijeme i kakav je status imao bošnjak, musliman, kakav je status imala i Bosna i Hercegovina kao republika u tome vremenu. Nije istina da u Bosni i Hercegovini u to vrijeme nije bilo dovoljno pismenih ljudi koji bi se mogli uključiti u tu problematiku. Evo i profesor Filipović u to vrijeme bio sasvim sposoban da može potpisati to što se odnosilo na novosadski dogovor. Ali od 64 ja brojao, maksus brojao, dakle samo je jedan bio musliman. Rječnik profesora Dževada Jahića značajan je po tome što je on ujedno i rječnik standardnog jezika. Vi ste možda, vi koji niste u našoj struci, sigurno ste čuli za termin standardni jezik, ali vam je poznatiji termin književni jezik. Književni jezik je zapravo uži pojam i on se odnosi na jezik književnosti. Standardni jezik je termin koji mi upotrebljavamo negdje od 70. godina prošloga stoljeća i on predstavlja, dakle, jezik koji ima uređenu normu. To bi bila jedna od najjednostavnijih definicija standardnog jezika. Ja vam mogu kazati neku ozbiljniju definiciju,
Na primjer, kažu da je standardni jezik autonoman vid jezika, da je uvijek normiran, da je funkcionalno polivalentan, da nastaje pošto se jedna etnička ili nacionalna formacija, uključivši se u internacionalnu civilizaciju, počne u njoj služiti svojim idiomom koji je dotad funkcionirao samo za potrebe etničke civilizacije. Malo komplicirano, ali evo, dakle, standardni jezik je jezik koji ima propisanu normu. Ovaj rječnik profesora Jahića zapravo jeste nešto što zaokružuje normiranje bosanskog jezika, dakle zaokružuje to što mi nazivamo normom. Postoje više vrsta normi. Jedna od onih koje su najzastupljenije, jedna od onih koje nam najčešće trebaju, jeste takozvana ortografska norma. Dakle, to je norma kojom je regulirano pisanje. Htio ne htio, svaki rječnik mora imati takvu normu. Dakle, u načinu pisanja onoga čime se bavi, on mora imati reguliranu i takvu normu. Dakle, ortografsku normu. Nešto drugo što je važnije za rječnike, dakle, jeste ortoepska norma ili izgovorna norma. To je ona norma koju rječnici ne mogu zaobići. Dakle, pravi lingvistički rječnik ne može zaobići takvu normu, a to je opisivanje akcenata, odnosno opisivanje izgovora određenih riječi sa akcentima, ukoliko su to akcentogene riječi. Dakle, svaka riječ, ukoliko ima akcent, ukoliko je naglašena, mora imati obilježen akcent. I vjerujte da je ovo jedan od velikih problema. Profesor Jahić sigurno zna i svi drugi koji su se ikada služili ovim znakovima znaju da je to veoma teško unositi. Da biste vi sad napisali akcent na jednoj riječi, drugo je što vi to morate poznavati, dakle to je posebna problematika, vi morate ukucati nekoliko znakova, dakle, izvinjavam se, morate pritisnuti nekoliko tipki, napraviti nekoliko radnji da biste ukucali jedan znak, ukoliko za njeg naravno imate program. Ovaj rječnik, dakle, jeste naravno akcentiran kao i svi drugi dobri lingvistički rječnici. Akcenatska norma je problem u našem jeziku. Dakle, to je nešto što možda u savremenom jeziku predstavlja najveći problem s obzirom na to da izaziva izvjesna neslaganja u tome pogledu. Postoje naime neka pravila za takozvanu novoštokavsku akcentuaciju. Ja sam imao neku vezu sa svim ovim većim rječnicima koji su napisani, rekao sam da sam promovirao rječnik instituta, rječnik Halilovića, Palića i Šehović sam promovirao i bio sam u recenzent. I evo, promoviram i ovaj, dakle, poznajem sva tri ta rječnika vrlo dobro, odlično mogu kazati. Problem ove ortoepske norme, problem norme je različito riješen u ovim rječnicima. U rječniku instituta ostalo se dosljedno onome što je takozvana novoštokavska akcentuacija. Da vas ja sad ne gnjavim pravilima, postoje tamo određena pravila koji se mora pridržavati i taj se rječnik instituta u tome pridržava tih pravila. Ovaj drugi rječnik Halilovića, Palića i Šehović ima izvjesnih odstupanja od onoga što je uobičajena ta novoštokavska akcentuacija. Rječnik profesora Jahića tu ima izuzetno dobro rješenje i ja se sa njim u potpunosti složio, jer sam ja isto rješenje, neki će kazati, ne valja kazati, složio se, jel? Zapravo nema nikakvih problema, slobodno to možete govoriti, kao što ja ponekad i namjerno kažem. Dakle, kad je u pitanju akcent na takozvanim refleksima jata, to je jedan od problema u izgovoru u našemu jeziku. Profesor Jahić je to riješio na način kako je uobičajeno u našoj tradiciji. Zašto? Zato što je profesor Jahić autor jednog dijela gramatike bosanskog jezika, dakle onog fonetsko-fonološkog, u kojemu se opisuju akcenti. I on je ostao dosljedan onome kako je to prezentirao u svome udžbeniku, odnosno u gramatici. Dakle, akcenti na refleksima jata su po takozvanoj novoštokavskoj akcentuaciji. Da vam ovo bude jasno, da vam kažem samo na primjer imenica dijete. Obično se u razgovornom stilu izgovara kao dijete. Dakle, ono i ili ćete malo čuti ili ga nećete čuti nikako i onda se to izgovara sa dugouzlaznim akcentom. I profesor Jahić i ja smo ovdje ostali dosljedni onoga što je tradicija
u tome, ali ima još jedan problem koji je profesor Jahić riješio na, po mome mišljenju, na zadovoljavajući način. A to je pitanje takozvanih silaznih akcenata izvan inicijalnog sloga. Dakle, postoje neka pravila koja kažu da se silazni akcenti mogu naći samo na inicijalnom slogu. Dakle, mogu biti samo na prvom slogu riječi. Ali ako uzmete, na primjer, riječ akumulator, evo ja je izgovaram akumulator, profesor ju je tako akcentirao i ona se nalazi na prvome mjestu u njegovu riječniku kao riječ akumulator sa takvim izgovorom. Ali se ovdje javlja drugi problem. Pojavljuju se ljudi koji se protive ovakvom načinu našega akcentiranja, pa je profesor Jahić ovo riješio na jedan vrlo praktičan način. Dakle, dao je i drugu takozvanu izgovornu varijantu koja se nalazi u zagradama i onda vi tamo imate riječ akcentiranu kao akumulator i imate akumulator, onako kako uglavnom svi govorimo u nekom neformalnom razgovoru. Dakle, ova ortoepska norma je riješena, po mome mišljenju, na jedan odličan način. Neki drugi rječnici su pristupili na nešto drukčiji način, pa su uveli nešto što još uvijek nije prihvaćeno u našem standardnom jeziku, takozvani diftong ili dvoglasnik, koji je rezultat zamjene nekadašnjeg praslavenskog vokala jat. To je ono i je ili je koje smo mi naslijedili u našemu jeziku. Drugo pitanje koje se tiče norme jeste takozvana morfološka norma. Dakle, i ona ima u rječniku. Vidite, rječnici su zapravo u onom opisno-gramatičkom smislu kao male natuknice gramatike. Dakle, za svaku riječ se daju neke gramatičke osobine. Morfološka norma regulira oblike koji se upotrebljavaju u našemu jeziku, da kažem pravilne oblike, kako to neki lingvisti vole kazati, i onda se, naravno, uz sve riječi koje mogu biti problematične po svome obliku, navode oni oblici koji su zanimljivi za bosanski jezik. I to je ono što je također vrlo značajno za ovaj rječnik. Ima još nešto što bi moglo biti zanimljivo u ovome rječniku. Inače je to zanimljivo za sve rječnike. Pitanje onomastike, dakle pitanje imena, toponima, etnika, ektetika i tako dalje, koji se nalaze u rječnicima. Ovo predstavlja poteškoću za autore rječnika. Dakle, to pitanje kako se naziva stanovnik Brke, to je pitanje koje mi ne znamo riješiti izvan Brke. Dakle, postoji jedno pravilo koje kaže da se prihvata u standardnom jeziku onakav izgovor ili onakav naziv kakav vrijedi za mjesto. I ja znam da se to kaže pobrklije, ali to neće znati drugi, jer sam se ja raspitao davno, a to neće znati drugi koji nisu istoga mjesta. I nije nikakvo čudo onda kada na primjer mene ili profesora Jahića ili nekoga drugog, može i nekoga od vas, pozvati neki prijatelj koji piše rječnik pa da vas pita kako se nazivaju stanovnici toga i toga mjesta, odnosno kako se izgovara takvo mjesto. To je nešto što autori rječnika uvažavaju i uvijek idu na to da dobiju siguran izvor, pa će, a ne mogu, naravno, niko ne može znati izgovor svih mjesta, odnosno nazive stanovnika svih mjesta, pa će pitati, dakle, onoga koji je iz određenog mjesta, ako može pružiti odgovarajuću informaciju. U ovaj rječnik ušle su i riječi stranoga porijekla, naravno, one koje su se odomaćile u našemu jeziku. Vidite, ima jedan problem u vezi sa riječima stranoga porijekla. Neki su više veliki puristi, čistunci, pa onda ne daju riječima stranoga porijekla nikako da uđu u njihov jezik. Naše komšije u Hrvatskoj imaju takav običaj da raspisuju natječaje za nove riječi. Dakle, hoće da, a ne može se to nikada postići, hoće da potpuno počiste neke riječi koje su strane, a koje imaju zamjenu ili nemaju zamjenu u hrvatskom jeziku. Pa imaju jedan časopis koji se zove Jezik, koji raspiše natječaj za novu riječ i onda se nagradi neka riječ, što je ovako vrlo pohvalno, može biti vrlo lijepo. Ali se svih riječi ne možete otarasiti, da ja kažem tako. To je zbog toga što neke riječi ne mogu imati zamjenu. Nekad bude smiješna situacija sa onim zrakomlatom i tako dalje. Ali ima na primjer jedna priča o tome kako su umjesto tepsije ljudi htjeli zamijeniti drugu riječ, pa su izmislili pekač, da to bude pekač. Jedan lingvist, zove se Stjepan Babić, jedan stari hrvatski lingvist koji je odličan, izuzetan poznavalac jezika, pokušao je objasniti ovu situaciju i on kaže,
da je pekač ta riječ koja bi mogla zamijeniti. Možda tamo, u tome kontekstu, ali ovdje kod nas, koliko se ja razumijem u to, pekač nije baš isto što je tepsija. Ali onda bude i drugi problem. Onda su u hrvatskom jeziku pronašli riječ tepsija u Domjanićevoj pjesmi, gdje se spominje baklava u tepsiji. Onda kad vi imate potvrdu u književnosti, onda ne možete to jednostavno odstraniti. Ima jedna druga situacija, na primjer umjesto hardware, ne možete pobjeći nikako, od nekih riječi nikako ne možete pobjeći. Zato je ovaj riječnik uvrstio neke od takvih riječi u svoj sadržaj. Ne možete umjesto hardvera uvesti strojevina, to će teško ući, iako ja poštujem sva nastojanja u jeziku i ovo ne govorim iz neke ružne namjere, već baš iz nečega što je pohvalno, a odnosi se na brigu jednoga naroda o svome jeziku. Naprimjer, onaj grejpfrut koji je teško izgovoriti ovako, htjeli su zamijeniti drugom riječi pa su predložili limunika. Ali limunika u osnovi svojoj ima limuna i limun je orientalizam, dakle ne može se nikako pobjeći. Ne možemo od bubrega pobjeći kad bismo htjeli na bilo koji način. Što se tiče ovoga rječnika, dakle profesor Jahić je to uradio smjerom kad su u pitanju ove riječi stranoga porijekla. Frazeologija. Dakle, nešto što je vrlo bitno za ovaj rječnik. Pošto sam rekao da je građa ekscerpirana iz velikog broja izvora, preko 400 različitih knjiga, najviše književnih djela, tamo imate mnogo frazema. Odlična strana ovoga rječnika je to što je obuhvatio ogroman broj frazema. Vidite, mi nemamo posebnog frazeološkog rječnika. U nekim jezicima to ima. Mi nemamo, ali nam onda kao ispomoć dođe ovakav rječnik. Ako vi kažete za nekoga ima oraha u džepu, to ne znači da on zaista ima prave orahe u džepu. Dakle, to je frazem, to je sastavnica koja se sastoji od dviju riječi u kojoj je najmanje jedna izgubila svoje osnovno značenje. Dakle, orasi više ne znači orahe, već znači nešto drugo. Tamo ćete u rječniku uz riječ orah naći imati oraha u džepu ili uz neku drugu riječ, uz riječ plivati, na primjer, imat ćete plivati uzvodno i tako dalje. Dakle, ovo je jedna odlična strana ovoga Jahićeva rječnika, nešto što je vrlo pohvalno i nešto što će pomoći istraživačima leksike bosanskog jezika. Ja bi sad mogao govoriti, bojim se da nisam oduljio, mogao bi govoriti o još nekim stvarima koje se tiču normiranja jezika i udjela ovoga rječnika u tome. Ali evo, ostavite mi samo da kažem da postoje nekakvih desetak faza, neki ih mogu raščlaniti na više faza, koje se tiču normiranja ili uvođenja standardnog jezika. Za nas bi možda ovom prilikom bila značajna šesta faza koja se zove implementacija. Peta je akceptuacija, znači službeno prihvatanje norme, a šesta bi bila implementacija. Ta šesta faza se može primijeniti i na rječnik profesora Jahića. Dakle, on je napravljeno je 5 tomova, bit će još 5 ili će biti 7. Ukoliko autor bude odustao od koncepcije da bude 5, jer je, vidite, to je uvijek se u toku rada javi neke dileme i u želji da se obuhvati što više leksike, ja vjerujem da će profesor Jahić povećati broj tomova ovoga rječnika i kad bude završen cijeli ili kad je završeno ovoliko koliko je završeno, on kreće u svoju fazu implementacije, a faza njegove implementacije je zapravo njegova primjena u praksi. Dakle, kad vi kojima rječnik treba, uzmete rječnik i počnete u njemu tražiti ono što vam treba, to je njegova praktična primjena i to je ono čemu ovaj rječnik teži. Sljedeća faza u normiranju jezika naziva se ekspanzijom, dakle i ona bi se mogla proširiti na ovaj rječnik, on bi sada trebao da se proširi na sve one koji se zanimaju za bosanski jezik i na sve one kojima je rječnik potreban za njihovu upotrebu, za korištenje u školi ili bilo gdje, a vjerujte mi da ako uzmete, danas svi pijemo nekakve lijekove, uzmite recept, pola riječi neće vam biti jasno. Dakle, svaka kuća bi trebala imati nekakav rječnik, a ja evo preporučujem rječnik profesora Dževada Jahića, jer će on ispuniti vaše očekivanja. Ja vam zahvaljujem na pažnji, izvinjavam se ako sam bio malo dosadan, to je profesorski posao, a čestitam profesoru Dževadu Jahiću na ovome vrlo značajnom dijelu za bosansku leksikografiju i za bosanski jezik uopće.
Zahvaljujem se profesoru Buliću na ovako iscrpnome govoru. Profesor nam je preporučio rječnik, jel tako, našeg autora Dževada Jahića. Ja vam samo mogu kazati da ovih 5 tomova koliko vidite na stolu možete kupiti tamo u holu našeg pozorišta po vrlo prihvatljivim cijenama. A sada dajem riječ autoru ovoga rječnika, profesoru Dževadu Jahiću. Izvolite, profesore. Ja se ovoga puta nalazim u vrlo zahvalnoj, s jedne strane i s druge strane nezahvalnoj situaciji. Zahvalna je situacija utoliko što ne mogu da se sjetim da sam prisustvovao promociji u kojoj su cijenjeni promotori za ovako kratko vrijeme uspjeli sa više, po meni, najvažnijih aspekata govoriti o ovome mome poduhvatu, tako da je to ta zahvalnija strana moje pozicije, što znači da ja neću morati mnogo ni tumačiti ni objašnjavati, nego se prije svega zahvaliti na ovako kompetentnim i izuzetno studioznim ocjenama ovoga napora koji sam ja imao do sada i napora koji me još čeka. Da ne zaboravim samo jedan detalj, mi nemamo mnogo vremena, već vrijeme teče ubrzano, da kažem da se eto sticajem okolnosti desilo da sam ja 12. decembra 1975. godine kao decembarska klasa zvana došao u Brčko na odsluženje vojnog roka i eto nešto se podudarilo 12. decembar 75. 12. decembar 2012. godine, naravno tada se što šta sanjalo i drugčije se sanjalo, ali da se sanjalo o ovome i onome što jeste kasni moj profesionalni put, malo toga je bilo u snovima, a evo ti snovi se danas koji su daleki i u odnosu na to vrijeme dešavaju, zapravo dešava se to da smo mi napokon u poziciji da predstavimo naučnoj javnosti nešto što i jeste naše i nije naše. Kad kažem jeste naše, to je naše glavno kulturno blago, to jest naš bosanski jezik. Nije naše, mislim, sa profesionalnog aspekta. Mi koji radimo, pardon, u ovoj oblasti, obično kažemo, to jeste mučno, evo ovo je već 14. godina kako se radi ovaj projekt, ali odgovornost leksikografa je uvijek velika i čak leksikograf na kraju kaže, klonulo umorno kaže, uvijek je više riječi mimo rječnika nego u samome rječniku. Ako se moglo desiti u spomenutom rječniku matica da u prvom izdanju nema riječi matica, a da još bude interesantnije, nema ni riječi pčela. Gdje je pčela? Nema. Kako nema, zašto nema, nema. Znači, to samo ukazuje i na jednu čisto tehničku kompliciranost leksikografskog posla, ali kad je riječ o višetomnom rječniku, onda u svakom slučaju ja bih ukazao samo na tri stvari koje su po meni naročito važne. Prva stvar jeste kad se jedan jezik nađe u jednoj leksikografskoj fazi u kojoj se nalazi i sam naš bosanski jezik. To je najsigurniji i najbolji znak da se u normiranju i naučnom prezentiranju toga jezika na pravom putu i da ako među ovim našim porazima koji nam se dešavaju zadnjih decenija i ovome svemu što nazivamo uveliko tragičnim zbivanjima ima i nečega na što možemo računati kao na neku vrstu pobjede, koliko god bila Pirova pobjeda. Ali evo, naš najuvaženiji, najveći živi intelektualac bosansko-hercegovački, bošnjački, koga smo, evo, u čijem smo društvu večeras, profesor Filipović je glasno i jasno rekao, kao filozof, kao čovjek koji je svojevremeno iznio jednu tezu koja tada izgledala takva kakva jeste, koja se kasnije razrađivala u bosanskom duhu. Znači, naš daleko najveći bosanski filozof, znači, u svim svojim intelektualnim lutanjima, traženjima i avanturi, kako je, čini mi se, jednom prilikom to profesor Filipović rekao, uvijek je dolazio pred samo jedna vrata, a to su vrata jezika. Ako jedan vrhunski filozof, misleći naš, svaki put tako misli i razmišlja, onda naravno da mi koji zanatski radimo te stvari moramo biti svjesni toga
da jezik jeste teška i složena materija, da je to naš zanat, ali da ipak tu ima ove leksikografske utjehe koje je spomenuo cijenjeni kolega Bulić. Osim te toga prokletstva leksikografskoga, postoji i leksikografska utjeha, da ni jednu od ovih riječi, na primjer, nisam ja izmislio, mada se ja bavim književnim radom kao i kolega Bulić također. Mi smo ljudi koji možda i vučemo i kreativno ovaj jezik također, ali nijedna riječ ne ide na moju odgovornost. Znači, to je naše zajedničko duhovno, materijalno i jezičko blago, i u tom smislu mi se u bosanskom jeziku nalazimo u jednoj uznapredovaloj fazi naučnoga prezentiranja s jedne strane i normiranja samoga jezika s druge strane. Kažem leksikografski, i vidimo da je u pitanju jedna, rekli bismo, leksikografska ofanziva. Ja sam u predgovoru ovoga rječnika napisao da nijedan od naših rječnika, svaki od naših rječnika je prvi. I pred svakim od naših rječnika treba ustati, naravno, jer su svi oni značajni, ali oni se među sobom, naravno, po zahvatu ili po dubini zahvata uveliko razlikuju, i ono što postoji kao izvjesna kritička intonacija u mome predgovoru jeste to da mi nemamo pravo na to da radimo rječnik bosanskog jezika u kojem nemamo građe, u kojem nemamo ni jednog jedinog primjera za sve ono što je hiljadugodišnjim kulturnim nasljeđem ostalo u amanet nama. Ovaj rječnik po meni, i to je moja glavna autorska ambicija bila, da prezentira to blago, da da građu, da on bude naučna potvrda. Ta ambicija moja ide zatim da ovo bude u isto vrijeme i naučni rječnik, kao temelj naučni s jedne strane, i sa druge strane praktični normativni rječnik koji će rješavati u svakodnevnom našem životu daleko najveći dio naših jezičkih nedoumica. To bi bilo to što bi bila neka vrsta moje leksikografske ambicije. Drugo na što sam htio ukazati, naravno nastojeći da to što kraće bude, jeste to da smo mi ovakvim zahvatima i ovakvim ambicijama našim, odnosno čitavim ovim poduhvatima koji se dešavaju uglavnom na, eto vidimo, individualnom autorskom nivou, ipak svjesni toga da naša zajednica koliko toliko ima sluha. Mi znamo, evo profesor Filipović je sasvim kompetentno, naravno najkompetentnije spomenuo o gluhoći i slijepilu države na ono što predstavlja prvorazredni državni projekt. Znači, ja kao autor, naravno, sa gorkim sam iskustvom u tome smislu, čak i institucija koje nisu strogo državne, ali jesu najvišega naučnog nivoa, ni one doskoro nisu imale u tom smislu naročitoga sluha, moglo bi, to je najblaže rečeno zapravo. To je znak naših problema velikih u kojima se nalazimo. Ali uprko svemu tome, mi našu sreću imamo to naše bogatstvo kulturno, te naše ljude, zapravo sve nas koji radimo u lingvistici, koji smo se školovali vani i vraćali se u svoju zemlju i tako dalje, mi smo pred sobom, pred svojom profesionalnom odgovornošću postavljeni da učinimo što više da bismo samima sebi prezentirali ono što jeste naš bosanski jezik, i da smo vjerojatno mi ti ljudi koji ćemo umjeti na najbolji način otkriti to bogatstvo koje je naše zajedničko bogatstvo. Ovaj rječnik je prije svega imao tu ambiciju da to otkrije autoru, meni samome, a onda i drugima. I treće na što bih također ukazao jeste to da, malo čas sam ja možda nešto tome slično i kad smo razgovarali rekao, da ovaj rječnik i ovakvi poduhvati u stvari predstavljaju značajnije poduhvate u širim razmjerama naučnim, balkanskim, evropskim, svjetskim. Zašto? Zato što je poznato ili opće poznato da jedno je rječnik, a drugo je enciklopedijski rječnik. Poznato je što znači enciklopedijska izdanja. Poznato je da se enciklopedijskim leksikografskim pristupom mi možemo predstaviti svijetu i da možemo svijetla obraza zauzeti one pozicije naučne i kulturne koje inače i drugi imaju u svijetu. Znači, ovaj projekt je imao i takav, ovaj rječnik ima i takvu ambiciju da nas prezentira onako kako to zahtijeva savremena nauka, odnosno savremena leksikografija, i da napokon ne prepustimo više nikada naše vlastito blago drugima,
bez obzira koliko ti drugi nama izgledali nekada da jesu školovani i možda malo školovaniji, jer evo taj drastični primjer, inače vrlo dobroga rječnika, šestotomnog rječnika Matica, nekoliko puta spomenutoga ovdje, jeste ovaj procent od 2 ili 3% uvrh glave ove leksike naših pisaca prisutne u rječniku bivšeg srpsko-hrvatskog jezika, što znači da je ta margina na kojoj smo dugo bili u stvari bila vrlo ozbiljna stvar koje mi donedavno nismo uopće bili svjesni. I evo, i to je rečeno ovdje, da ovaj rječnik zapravo nastoji popuniti tu prazninu i da sa onoga procenta od 2 ili 3% mi svijetla obraza, da ponovim još jednom tu sintagmu, prelazimo na ono 100%, jer naše vrijednosti i našu vlastitu kulturu, a kultura je prije svega vlastita, kultura je na jednom određenom prostoru, ona nije globalna, ona je regionalna, ona je nacionalna, ona je državna. Ovaj rječnik prije svega govori o državi Bosni i Hercegovini, o njenom nasljeđu kulturnom i duhovnom. Znači, ovaj rječnik u tom smislu glasno i jasno bi trebalo da pokaže ili trebalo bi pokazati da smo mi u stvari oni koji najbolje možemo objasniti te naše vrijednosti i svijetu predstaviti, da ne bismo napokon da prevaziđemo tu fazu da drugi o nama govore i da sa tim procentima, podcjenjivačkim procentima prije svega, profesionalno nekompetentnim i nestručnim čak procentima od 2 i 3% prezentiraju jedno leksičko blago jednog šireg jezičkog prostora i tako dalje. Mi to radimo i mi ćemo to uraditi, i ako Bog da, završiti ovakve stvari i samima sebi predstaviti ono što je naslijeđeno iz naše historije. Hvala lijepo. Zahvaljujemo se profesoru Jahiću. Profesore, želimo da i ostalih 5, odnosno 7 tomova ubrzo ugleda svjetlost dana i da ih promoviramo ovdje u Brčkome. Hvala. Zahvaljujem se našim gostima na prisustvu i ja bih zamolila uvažene goste, s obzirom da mi Brčaci nemamo baš priliku da tako često imamo njih za goste, da odvoje 10-15 minuta za eventualna pitanja ako ima neko iz publike. Nema. ja vas pozdravljam i zahvaljujem još jednom. Hvala lijepa, doviđenja.